dopis ministra financija prema kolegama ministrima, je li vama to djelovalo, kako on kaže, business as usual, ili djeluje da ima da ne prepadne? Pa moguće, moguće je da je vrlo vjerojatno nakon izbora se uvijek ide i da smo imali takve situacije do sad. Sad je to izašlo u medije, ali je sasvim jasno da i vlada shvaća da to dijeljenje novca koje se događalo u kampanji, da sada donosi određene posljedice za državni proračun i da je potrebno negdje rezati. E sad, kako će to u konačnici stvarno utjecaj imati na planirane projekte Ministarstva prometa, na primjer ovo obećanje HDZ-a uvođenju vojnog roka, dakle to je sada isto pitanje, hoće li biti sredstava za uvođenje ozbiljnog vojnog roka ili samo za ispunjenje eto djelomično tog nekakvog obećanja. Nama to u ovakvim okolnostima ne treba. Ako se ide u taj projekt, onda se mora ići ozbiljno. Sad je to sve pitanje, ili će, na primjer, možda ta ministarstva uopće neće patiti, možda će upravo patiti ovo ministarstvo demografije koje vodi DP, a to je najvažnije pitanje. I zato sam ovdje u ime Mosta iznio konkretne mjere koje evo poklanjamo, dajemo vladi, neka ih ispuni ova vlada, mi ćemo joj na tome zapljeskati.